zadovoljstvo podržati lokalni skup, da ne znam u funkciji ili onako da se ja imam. Evo, i ove godine kao već tradicionalno već drugi godina obilježavamo i proglašenje ovoga sportaša i ekipa godine, a evo i ove godine su ljudi iz toga, kako se zove komisije, radili, nešto uradili i ja se nadam da su uradili dobar posao, iako u sportu uvijek ima ono zadovoljstva i to je normalno, svaku utakmicu svak želi ući da pobjedi, tako i kad je pitanje i proglašenje najuspješnijih, možda nije se da često puta odluče, ali eto, ne može se sportom baviti ko se bude ljutio, treba ići u nove pobjede i ja se nadam tako da ćete vi i nastaviti i u ovoj godini, nastaviti sa svojim radom i postizanje tih uspjeha. Čini mi se da toga ima, Širokni Brijeg je zastupljen dobro što se tiče divizija na svih sportova i pojedinačnih i ekipnih i uspješnih razine države i šire, tako da ne treba žaliti mi kao institucije, ne želim uopće što ulažemo u stvaranju uvjeta da se ovi mladi mogu što više baviti u toj ranoj fazi kad se trebaju ljudi koji se bave s tim prepoznati ti talenti, a od toga se pokazalo do sada i u istinu i u Širokom Brijegu i u Hercegovini ima rezultata, rekao, u istinu se potvrdilo se na svim, u svim sportovima i na svim razinama. Evo ja vam šta vam želim i dalje vam da nastavite raditi vi koji vodite, da radite u istinu sa tim mladima jer na taj način ih sigurno možemo spasiti ulice i toga viška vremena što imaju da ga na ovaj način troše jer sigurno je to zdravije i bolje nego da morave po tim kafićima i da što manje u mobitele gledaju. Jer danas je to postalo u istinu imam sad mobitele, imam sad mobitele u ulici. Evo ništa, ja ću evo kao gradonačelnik i ova kuća i vijeće i podržavati sve te naše klubove i dalje kao što smo i do sada, a možda i više, ako se može, a treba raditi na tom da se što bolje podržimo, a što bolje podržimo, da vi možete nastaviti raditi posle te uspjehe. I želimo vam budući da ostvarite svoje želje u svim sportovima kojima se bavite. Živjeti vam. Lijep pozdrav svima. Posebno našim sportašima koji su zasluženi, zbogili smo se ovdje na taj krajeva i ovdje želim vam ugodan dan ovdje u Širokom Brijegu i koji ste došli iz daleka, tako da podržite svakako i ove godine naš izbor sportaša. Kao što je gradonačelnik malo prije rekao, Široki Brijeg se stvarno može ponositi sa svojim sportašima i svojim rezultatima u svim sportovima, kako ekipnim, tako i pojedinačnim i na raznim razinama natjecanja gdje naši sportaši donose medalje u Široki Brijeg i postižu stvarno vrhunske rezultate i mi koji se bavimo sportom u Širokom Brijegu stvarno možemo biti ponosni. Gradonačelnik je rekao, obećao i naravno to radi svake godine, podržava je sportaše u svojim treninzima, naporima i svem onome što svaki sport posebno zahtjeva. Uvijek je najveći problem sportaša, ta infrastruktura, ali evo iz godine u godinu se i to poboljšava, tako da naši sportaši imaju što bolje uvjete za rad,
što je naravno neophodno i nužno da bi ostvarivali ovakve rezultate kako ostvarili. Hercegovina je bila ona poznata po svojim talentima, svojim sportašima, naravno još ako im omogućimo kvalitetne uvjete, kvalitetan stručni rad sa njima i naravno financijsku podršku, rezultati nikada neće izostati. Evo još jednom svima čestitam na ostvarenim rezultatima u 2021. godini. Ocjenjivački sud naravno i kao i svake godine imao jako težak posao, ali probali to na najbolji način dodijeliti ova priznanja. Tako je svima vama čestitam i svima ostalima koji nisu dobili priznanja, želim da uspješno i uporno rade i treniraju u sljedećim periodima, naravno i da ostvaruju što bolje rezultate na ponos njih, a naravno i širu godinu. Evo, hvala. Domaćinu, predsjedniku Školskog saveza grada Širokog Brijega. Slijedi gradonačelnik gospodin Omeri Kraljević koji nesrećno potpomaže na sportu Širokom Brijegu. Naravno, mislim to iznimne važnosti jer je on vašu potporu i potporu svih drugih može sport u gradu napredovati. Nema se će mi smo daši to opravdati sa sve boljim rezultatima i to je jedno i najbolje hvala vama i svima koji podupiru sport u našem gradu. Thank you.